Prag je turistička meka Europe koju godišnje posjeti oko 10 milijuna turista. U gradu s tako dinamičnom i raznovrsnom kulturnom ponudom u prvi plan mogu isplivati samo najoriginalnije ideje. Uspjelo je to skupini trojice Hrvata i jednog Slovenca. Muzej Osjeta smješten je u samome središtu Praga, grada koji iznad svega cijeni inovativnost i originalnost. Dobar dan, ja sam Andrea i dobrodošli u Muzej Osjeta u Prag, Museum of Senses. Nadam se da ste spremni za ovaj obilazak i zaboravite na realnost kako ste ju do sada vidjeli. Budući da svaka prostorija u muzeju nudi neko novo osjetilno iskustvo, pogodan je za organizaciju različitih događaja, od modnih revija i mađioničarskih predstava do izložbi i prezentacija tvrtki. U posljednjih dva mjeseca, u srpnju i kolovozu, smo brojili preko 20.000 posjetitelja, a samo u mjesec dana preko 130 grupa. Evo, i ovo je jedna od prostorija u Muzeju Osjeta gdje se ljudi izvrsno zabavljaju. Ja sam Patuljčica koja intervjuira diva. Div, tako je. Ako želite u sekundi postati iz patuljka div ili obrnuto, dođete u ovu prostoriju. Ova inače prostorija nekada korištena kao specijalni efekt u starom Hollywoodu, kada su trebali napraviti King Konga, a nisu imali sve ove tehnologije kao danas. Tako da, evo, ova virtualna stvarnost i ovdje je, dakle, imala neke uloge u prošlosti. U ovoj prostoriji sve nas podsjeća na to kako nam dan može u životu krenuti naopako. Tako je, ima onih nekih jutara kada ni ne znamo gdje smo, sve smo izokrenuti, pa tako i ovdje. No u projektu vlasnika, trojice Hrvata i jednog Slovenca, sve je od početka bilo postavljeno na pravi način. Radi se o konceptu kojeg su osmislili 2017. godine, te je ovo bio prvi muzej u grupaciji koji smo otvorili krajem oktobra, odnosno listopada 2017. godine ovdje u Pragu. Nakon toga uslijedio je iste godine i Bukurešt, te nakon njega Split u Hrvatskoj godinu dana nakon i Konstanca. A sad trenutno se spremamo za peti muzej koji će biti u Madridu. U Češkoj kreativnost je na cijeni, pa se mladom čovjeku punom ideja, bez obzira otkud dolazio, nije teško u društvo uklopiti. A Prag, apsolutno, a i općenito Češka republika, iznenadili biste se koliko su oni napredni. Znači, u samom Pragu je nezaposleno samo 2%, dakle, posla ima kao u priči i stvarno svi mladi, ambiciozni ljudi koji žele napredovati, koji se žele usavršavati i afirmirati u nekoj karijeri, da pače, sva vrata su im otvorena u Pragu. Prag je prije 10 godina vrata otvorio i Lidiji Kovažik iz Babine Grede, koja Muzej Osjeta drži u fokusu javnosti, ali i članica udruge Uspješne hrvatske žene iz inozemstva. Pokušavam spojiti Hrvate ne samo uspješne, već i manje uspješne, ali svi smo mi uspješni u nekom životnom području na neki manji ili veći način. Tako da trenutno, evo, spajam i bogatu kulturnu tradiciju, recimo, hrvatskog sela Babina Greda sa selom Bacenovicle, kako bih spojila češku i hrvatsku kulturu, bogatu kulturnu tradiciju. S druge pak strane, društvo Hrvata iz Berlina dolazi baš ovdje u Češku, također kako bih spojila sa društvom Hrvata i sa društvom Lastavica koje se nalaze ovdje u Pragu. Evo, u ovom vrtlogu praškog života, gdje nove ideje i novi poslovni planovi iskaču svake nove minute, i mi smo našli svoje mjesto u ovom gradu. Potiču se mladi ljudi, nove ideje, inovativnost, tako da ovo je prava meka za ovakav jedan projekt.